Mi smo se danas okupili i okupile kako bi prenijeli poruku ljubavi. Poruku ljubavi i solidarnosti koju su kaptolski oci nažalost zaboravili. Poruku ljubavi koja nije samo kršćanska, već i ljudska. Poruku koju mi sami vjerujemo i s kojom živimo u srcu. Poruku ljubi bližnjeg svog. Okreni malo prideru da ja kažem. Jebote onaj ko te je poslao ovdje. Pederčino, dođi malo među nas, mamu ti jebem ti ručno. Čega? Dođi, ajde. Nemajte osobno. Gledajte, više je ovdje loša. Hoće da ti pusuka. Hoće pa pusuka. Hoće. Jer čuješ? Miči to! Tamo svoje snimaj ovo! Pustiti će ti završit! Snimaj stavu trmca pizdati materijal! Snimi da može iz drka doma, Pederčina, čuješ? Čiš ti igrat, njihov! Aj snimaj ovo! Ostavite dečka! Ostavite dečka! Ljubite jedni druge jer na to imate pravo! Ljubite se na trgovima, ljubite se na ulicama, ljubite se gdje god to želite, jer na ljubavi poljubce vam niko ne može oduzeti pravo. Nikakva religijska ili takozvana obiteljska tradicija ne može zaustaviti promjenu. Promjenu koja nagovještava da ćemo uskoro biti ravnopravni građani i građanke ove zemlje. Posljednjih mjeseci vrh katoličke crkve u Hrvatskoj vodi agresivnu i mrzilačku homofobnu kampanju kakva se još nije mogla doživjeti u Hrvatskoj. Nas, lezbijke, gejeve, biseksualne i transrodne građanke i građane Republike Hrvatske se sustavno demonizira. Spominje se naše postojanje u terminu razaranja čovjeka. Masovno se dijele veci kojima se homoseksualnost proglašava protuprirodnom. Božić. Božić se pretvara u blagdan mržnje protiv LGBT osoba. Biskupi čine sve što mogu da pogaze dostojanstvo nas, lezbijki, gejeva, biseksualnih i transrodnih osoba koji živimo u Hrvatskoj. Vrhunac svega su skandalozne izjave od pred par dana u kojima nas se optužuje da uništavamo Hrvatsku, čime se nas LGBT osobe želi još više ponisiti i izolirati u društvu, te nas izložiti progonu i nasilju. Kao što vidite iza naših leđa, jel? Vi niste Hrvatska, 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 vi niste Hrvatska. Kardinale Bozaniću, ako nas čuješ, došli smo u tvoje dorište kako bi te podsjetili na riječi Isusa Krista. Ljubite jedan drugoga. Kao što sam ja ljubio vas, ljubite i vi jedan drugoga. Mi smo došli ovdje kako bi rekli da se ne bojimo, da smo spremni boriti se za svoje dostojanstvo, da smo spremni svoje dostojanstvo glasno braniti sa svojim rastućim samopouzdanjem. Došli smo da kažemo dosta, jer s vulgarnim uvredama koje svakodnevno gledamo na televiziji, čitamo u novinama i slušamo na radiju, a koje dolaze iz crkve. Mi smo ti koji svojim životima, svojim identitetima, iskustvima, svojim potrebama za jednakopravnošću, svojim uvjerenjem da su sva ljudska bića rođena ravnopravna u pravima i dostojanstvu, mi ne mašemo time kao mačem superiornosti, ne dociramo s visoka i ne tumačimo drugima kako da uređuju vlastite živote. Prvi put na ovom trgu svog grada, grada Zagreba, došli smo kako bismo potvrdili svoju misiju. Mi smo na strani pravde, a ne egoizma, i nećemo se nikada predati. Pokažimo svima da hrvatski lezbijke, gejevi, biseksualne, transrodne osobe, kao i naše prijatelji, prijateljice, podržavateljice i sugrađanke, neće više šutiti i podnositi najstrašnije uvrede i vihor mržnje koji može uništiti i uništava mnoge živote, naročito mladih LGBT osoba.
Pokažimo kako se ne plašimo braniti naša prava. Pokažimo kako se ne plašimo napada. Pokažimo da se mi volimo, a ne mrzimo. Ljubite se i ljubite svoje bližnje. Zagreb Grad je tu uz vas, kao što znate, i uvijek ćemo beskompromisno promicati, zahtijevati, zagovarati, tražiti, boriti se za punu jednakopravnost svih ljudi, dostojanstvo i zaštitu ljudskih i građanskih prava, kako LGBT osoba, tako i svih onih zaboravljenih i poniženih kojima s ovog brda šaljemo jednu veliku podršku i solidarnost. Niste sami i nismo sami. Ovdje su danas s nama i mnogi straight sugrađani koji su nas došli podržati i na tome im najdublje zahvaljujemo. Zajedno možemo promijeniti ovo društvo i učiniti ga boljim za sve. Društvo u kojem nitko neće biti isključen, društvo u kojem će svi uživati jednaku zaštitu pred zakonom, društvo u kojem će svatko moći voljeti i biti voljen i prihvaćen. Želimo zajedno s vama, braćo i sestre, izgraditi život dostojan čovjeka. Želimo živjeti u gradu u kojem svatko može slobodno i sigurno živjeti ili doći živjeti, pronaći ljubav, radno mjesto i dostojanstvenu plaću za život jednakih šansi i zaštitu svog neotuđivog dostojanstva. Postaćemo građani i građanke, bit ćemo ljudi punopravni i jednaki, jer naše je vrijeme došlo, ali veliki posao je pred nama. Ono u čemu smo 100% sigurni je da će naša ljubav pobijediti svaku mržnju. I can hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long I have waited, waited just to love you. Now that I've found you, you've got the look of love. It's on your face, the look, the time.